Hoćete li vi uvodno ili da krenemo? Neću, uvodno, sam govorio i to je snimljeno. Evo, to je bilo što se teme tiče, više o tome nemam što da reći. Situacija sa izborom predsjednika Vrhovnog suda i dalje ne znam koga će podržati vladajuća koalicija, odgađa se sastanak se danas na srijedu. Je li to odgovlačeno? Ne znam, to je odgovlačeno. A zašto? A pričalo se sada opet o nekim izmjenama zakona, mislim, od smiješnog ka smiješnijem i poštivanju nekih rokova, dakle, opet se ne želi prihvatiti činjenicu da je tu Ustav savršeno jasan, da je to vrlo delikatna sfera podjele odgovornosti i to je tako funkcioniralo desetljećima i onda udri Marko. Dakle, ne znam, neka se dogovore više, jer nema smisla da se ovoliko čeka. Ja razumijem s jedne strane, dakle, s jedne strane Sabor odlučuje, tako kaže Ustav. Dobro, Sabor je i nekakva većina. Međutim, ovolikim odugovlačenjem, oni koji čine trenutno većinu koja daje potporu hrvatskoj vladi, u stvari pokazuju da tu cijelu stvar pretjerano politiziraju. Izbor predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda, čim ga vrši Hrvatski, odnosno donosi tu odluku Hrvatski sabor, ima neki politički supstrat u sebi. Ima ga. Ali baš do ove mjere da se, kao da se bira, ne znam šta, manifest sudbine naroda, kada se donosi odluka o nekakvom tisućugodišnjem savezu. Bira se predsjednika Vrhovnog suda, osoba je predložena, o njoj je raspravljeno, ja imam dojam da su dojmovi dosta pozitivni, prema tome nemojmo to više rastezati.